Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Recepti za sladokusce. Kao što ste mogli vidjeti u naslovu, danas pravim kroasane. Od sastojaka za tijesto nam je potrebno oko 700 g brašna, jedno jaje, jedna kesica vanilin šećera, 4 kašike šećera, jedna supena kašika kvasca, pola male kašičice soli, 2 kašike kakaa, 250 ml toplog mlijeka i 150 ml jogurta. Možemo da mijesimo tijesto. U ovu veću činiju sipam toplo mlijeko, kvasac, vanilin šećer može odmah i šećer. I samo jednu kašiku brašna da kvasac može da naraste. Promiješam i ostavim oko 5 minuta samo da se kvasac aktivira. Kvasac je nadošao, pogledajte. Sada dodajem jogurt, jaje i polako dodajem brašno. Bilo kakvo tijesto kada mijesite, brašno nikada ne dodati sve odjednom jer nije svako brašno isto, ne mora da znači da ćete potrošiti vi 700 g kao što je u receptu. Jer neko brašno upija više tečnosti, neko manje. Sad u ovu brašno ću dodati so i krećem sa miješanjem tijesta. A dok ja mijesim ovo tijesto, vi iskoristite priliku, kliknite na subscribe i kliknite zvonce pored da vam stiže obavještenje svaki put kada objavim novi video. Bila bih vam mnogo zahvalna. Tijesto je gotovo. Ostalo mi je, pa evo vidite, negdje oko 50 do 100 g brašna, otprilike 100 g. Tijesto mora da bude mekano da bi kroasani bili mekani. Sad ću ovo brašno da prebacim u drugu činiju, čistu. I možemo ga ostaviti sa strane, treba će nam svejedno za posipanje po podlozi kada budemo razvlačila kiflice. A ovo dobiveno tijesto ću podijeliti na 2 dijela jednaka. Ne morate ništa sada nešto da vagate. I u ovaj jedan dio dodajem kakao, a drugi dio će da ostane žut. I sada ću ovo samo dobro da pomiješam da slučajno ne bi ostalo bijelih dijelova. To je to, pogledajte kako je fino. Sada ga ostavljam da naraste. I ovo drugo ću samo malo brašna i da i njega još malo izradim da se lijepo razradi gluten. Tijesto je gotovo, pogledajte kako je. Mijesila sam ovo otprilike oko 1 minut, ovo sa kakaom, dok se sve kakao ne sjedini sa tijestom. I sada pokrivam jednom čistom kuhinskom krpom i ostavljam 30 do 45 minuta da se tijesto udupla. Nakon nekih 35 do 40 minuta tijesto je fino nadošlo, pogledajte kako je fino.
Ovdje ovo malo tu mi je ostalo od kaka, pošto sam mijesila sve na istoj površini. Sada ovu podlogu da pospijem sa malo brašna. I svaki ovaj dio tijesta blago premijesim i dijelim na 6 jednakih loptica. Sada svaku ovu lopticu ću da razvaljam na otprilike veličinu desertnog tanjirića. Ukoliko vam se mnogo lijepi za oklagiju, slobodno se može posuti sa malo brašna. Sljedeći korak je da malo se ovo zalijepilo, ništa strašno. Sada znači redam po malo brašna da se ne bi lijepilo za podlogu. I sada idemo, pravim 2 kruga velika. Ovdje imam 200 grama margarina i na svaku ovu stavljam pomalo ovako razmazati svukuda, naravno ne stavljam na posljednju. Lijepo razmazati i na jedan onaj veliki krug, znate na šta mislim, stavljam 3 bijele jufkice, 3 smeđe, sve jedna bijela, jedna smeđa, vidjet ćete. Margarin mi je malo omekšao, umjesto margarina naravno ako želite možete i maslac. Pišite mi u komentarima šta više volite da koristite. To je to. Jedna polovina tijesta je gotova. Mogu skloniti ovdje sa strane. Dodati još malo brašna, samo da se ne lijepi za podlogu i ponavljamo postupak i sa ostalim koricama. Kada smo napravili ovako 2 dijela od ovog tijesta, možemo skloniti ovako sa strane, posuti opet malo brašna na podlogu i idemo da razvaljamo veliki krug. To je dovoljno, otprilike nekih 5 mm. I sada dijelim na 8 jednakih dijelova, režem. Za punjenje, naravno, s obzirom da je kakao, koristit ću Eurocream. Na svaki ovaj trokutić po jednu kašičicu. To je to. Isti postupak ponavljam i sa sljedećom jufkicom. To je to. Ova 4 što su ostala morat ću u drugu tepsiju da ubacim. Sada ostavljam 10-15 minuta samo da odmore, malo da narastu i idu na pečenje. Kiflice su dovoljno narasle, tačnije kroasani. I sada idu na pečenje, pa otprilike i to nekih 15 minuta, mislim da neće trebati duže. Rednu sam prethodno zagrijala na 180 stepeni. Evo, prva tura kroasana je pečena.
Pekla sam ih tačno 18 minuta. Sada ih ostavljam da se ohlade, pokriću ih krpom i kada se ohlade skoro pa do kraja uvaljati u prah šećer. Pogledajte kako su fini. Pogledajte vi tu mekoću. Kako fino šuškaju. Nadam se da vam se i ovaj video svidio. A za još ukusnih recepata pretplatite se na kanal. Vama je to besplatno, a meni će mnogo da znači. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem video receptu. Pozdrav!